Dobro večer, drag gledateljice, gledatelji. Evo nas u još jednoj klopci. A kao što ste već u običajnim kanalima mogli vidjeti na Brod portalu i na našoj Facebook stranici, večerašnja tema su vojni veterani. Namjerno sam nazvao emisiju Vojni veterani, a ne branitelji, zato što je jedna od početnih premisa čitave emisije vezana uz krovnu veteransku organizaciju. Nešto slično vidimo i u nekim drugim državama, naravno, poslije većih oružanih sukoba. Malo kasnije ćemo vidjeti da nam je to i vezano uz referendumsko pitanje. Imali smo prije nekih, pa mislim, 6-8 mjeseci emisiju vezano uz branitelje i bila je jedna drugačija postava gostiju, no tema je zapravo bila prilično slična i mislim da su već tada ovako konsenzusno i suptilno se ustvrdilo da je možda došlo vrijeme za nekakve reforme u čitavom sustavu. Naravno, večera ćemo proći kroz sam sustav, kroz ono što se braniteljima događa, evo, 22 godine nakon Domovinskog rata i kako zapravo pomoći ljudima koji su u nevolji. Naravno, neki će od vas reći da je pola države u nevolji, no u ovom slučaju tematske emisije poput ove mogu pomoći upravo i najugroženijim društvenim skupinama. Naravno, u klopci smo ugostili i blokirane, ovršene, deložirane. Branitelji su tu još jedna prilično ugrožena skupina. Nažalost, kao što sam malo prije rekao, većina skupina u Hrvatskoj je ugrožena zbog subjektivnih i objektivnih razloga i zato imamo pregršt tema za ovakve emisije. Inače, evo, za početak mogu najaviti, odnosno predstaviti večerašnji goste. S nama je dopredsjednik HVIDRA Slavonski Brod, gospodin Vlado Marić. Dobro večer. Dobro večer. Predsjednik udruge 108. brigade Zbora Narodne garde Republike Hrvatske i zajednice udruga postrojbi ZNGA HVA RH, gospodin Pavona Letlić. Dobro večer. Pozdrav gledateljima, suborcima i voditeljima. Veteran HOS-a, gospodin Damir Markuš, dobro večer. Hvala nisi Mario. Predsjednik udruge dragovoljaca veterana Domovinskog rata 101. brigade Bosanskog Broda, gospodin Ivo Đogaš, dobro večer. I dragovoljac HBO-a, gospodin Zdravko Marinić, dobro večer. Dobro večer. Evo, kao što sam malo prije najavio, referendumsko pitanje na koje možete glasati na Brod portalu i na našoj Facebook stranici glasi: treba li Hrvatskoj krovna veteranska organizacija? Pod A da, pod B ne, kao inače, pa evo, slobodno počnite glasati, a mi ćemo već po ustaljenom običaju prije ulaska u temu pogledati anketu sa ulica grada Slavonskog Broda koju nam je pripremila naša Olja. Kako pomoći braniteljima u nevolji? Ne znam. Braniteljima za ovu zemlju treba im dati sve što je zaslužuje. I sam sam branitelj i valid, ali ne znam. Oni... A što kažete na cijelu situaciju u zemlji? Ne znam šta bih rekao, ništa pametno. Treba li Hrvatskoj središnja organizacija veterana umjesto stotina udruga? Ja mislim da bi trebala. Iz kojih razloga? Pa da se ima gdje obratiti. Ja do sad nikakva prava nisam stekao, recimo, hrvatski dragovoljac Domovinskog rata. Kako komentirate cijelu situaciju trenutno u zemlji i znamo ova aktualna zbivanja vezana s braniteljima? Šta bi rekao? Ako si branitelj, nacionalista si. Ako si kažeš da si Hrvat, nacionalista. Mislim, ispada da je cijela Hrvatska nacionalna, ustaška nije. Hrvatska je, što kaže, osviještena država. Čim si osviješten svoju nacionalnost, prikazuješ ti si ustaša, nacionalista. I ne znam šta bi rekao fašista, to me vrijeđa. Treba li Hrvatskoj središnja organizacija veterana umjesto stotina udruga? Pa bilo bi vjerojatno bolje da ima samo jedna, da, nego stotinu. Ja. Iz kojih razloga, evo, po vama? Pa vjerojatno da bi se ljudi mogli na jedno mjesto lakše obratiti nego na stotinu strana, da ne zna ko, gdje pripada. Treba li Hrvatskoj središnja organizacija veterana umjesto stotina udruga? Pa jo, to je neko lakše pitanje. Ne treba. Kako bi se trebalo pomoći braniteljima u nevolji? Pa upravo sa tim, možda jedna centralna krovna neka udruga koja neće zazirat po pitanju prvo nacionalnosti, razumijete koji je taj branitelj bio, prvo to, drugo pripadnost nekoj stranci. Mislite li da će podignuti ponovo šatore za rješenje problema? Pa ja, po mome, ako ne uspije od Hrvatske države, onaj status koji pripada, trebali bi. Ovi zadnji, ako su išta dobili s time, svaka im čast, ali ja mislim
Da nisu, ne znam. Evo, posebno gledam da ovakvih kao ja ima još dosta, ali šute u nekom čošku. Ja mislim da nije šator rješenje, možda nešto drugo, ali ne znam, nema neku pametnu ideju. Nema potrebe za to, samo vrijeđa me što ovi koji se nisu borili i ne znam šta. Recimo sad bi spomenuo Merčepa, Glavaša i to, njih optužuju, a tamo što kaže koji su bili Stanimirović i ti četnici, oni su... Njih nazivaju, šta ja znam, abolicija, vamo tamo amnestija, a Glavaš ratni zločinac. Veteran sam, jel, Domovinskog rata, ali nisam ranjen, ali kasnije mi je gore bilo se priključiti u ovo normalno, recimo, društvo nakon rata. Teže to nego onaj rat, jel? Za neke to možda čudno, koji nisu možda to doživjeli, recimo, za mene to nije. Pa sam morao napustiti ovu zemlju, koju, jel, Hrvatsku, jel, da bi ošao negdje u neku desetu, si materijalne stvari riješiti što ne mogu ovdje. Evo nas nazad u studiju. Gospodine Đogaš, počet ćemo s vama. Evo, kratak komentar na anketu, odnosno prilog. Gledajući ovo, ne vidi se da su te braniteljske teme bilo u zadnjem periodu aktivne. Smatram ako su neke teme aktivne i ako su branitelji digli glas, nebitno koja populacija, znači da je bilo problema i da je te ljude trebalo saslušati i vidjeti na koji način rješavati stvari što se tiču branitelja. Većina toga se svodi na kraju i kod medija i kod ovoga da je to novčana, ne znam, nija neka satisfakcija ili ono. Mislim da je više ovdje u pitanju moralna prvo satisfakcija pa tek onda neke druge stvari. Mislim da su branitelji 20 godina prepustili stihiji da se vodi njihova prava i onda i vodi neko drugi. Možda je vrijeme da se okrupnimo i da svoje ciljeve artikuliramo na jednom mjestu, da ojačamo toliko da nam ne može nijedna politika upravljati sa procesima koji mi želimo. Znači, smatram da smo sve ono što je na neki način dato ili nam na neki način zakonom odobreno, da smo to krvavo služili. Ako ima neki stvari, neki događanja koja ne pripadaju braniteljskoj populaciji, to ima institucije koje to trebaju riješiti, ne može se svaljivati na branitelje da oni rješavaju van tam. Vidi se i bivšeg ministra koji je pokušao sa registrom nešto napraviti, nije napravio ništa. Znači, mi nismo činili sačinjali taj registar, nismo učestvovali u njegovom stvaranju. Tako da smatram da branitelji trebaju na jedno mjesto artikulati skup se na jedno, ako su mogli biti jedno u ratu zajedno. Mislim da možemo i sad artikulati svoje prave ciljeve i reći državi i oni koji vode sad državu momentalno, u kojem pravcu treba ići što se tiče braniteljske populacije i da od toga ne treba odstupati. Gospodin Markuš, evo, analiza trenutne političke i društvene situacije nekako nam govori da se događaju određene stvari, recimo ne samo u Hrvatskoj, nego recimo i u Bosni, vezano uz Dayton, naravno, u Srbiji, sa oružjem, sa zvecka, sa raznih strana. S treće strane, tu je taj ekonomski kolaps koji se već praktički 10. godinu smo u problemima i ne nazire se kraj. Gdje su branitelji u cijeloj toj priči? Kako se oni snalaze u svim ovim turbulencijama? Gledajte, braniteljska središnja udruga svakako, međutim mi ih imamo preko 1000 i to je biti svako vlasti, naravno to odgovara da budemo podijeljeni, jel? Evo, mi nešto pokušavamo kao HOS-ovci da se okupimo, ali ne samo mi, dragovoljci HOS-a, nego i ostali će nam se moći priključiti da napravimo jednu što jaču udrugu i da pokušamo neke stvari i mi utjecati na političke procese koji su, evo, kao što vidite, katastrofalni. Dakle, ja moram odmah reći na početku emisije, za ovakvu Hrvatsku se nismo borili, da nam mladost odlazi, dakle, diljem zemlje, nekud van raditi, dakle, van zemlje, pa se pitam šta rade sve te političke elite. Ali eto, ipak sam optimista, treba dati vremena našem ministru Medvedu, konačno je prvi dragovoljac, istinski dragovoljac sa prvog do zadnjeg dana na pravo mjesto kao ministar. Sve ovo do sada što je bilo je katastrofa i sad treba to sve on ispraviti. To će potrebati, ali evo, ja velim, ja sam optimista. Jedini problem je kod nas, veterana Domovinskog rata, statistika neumoljiva. Dakle, hrvatski branitelj umire u prosjeku sa 50,9 godina. Oprostite, moram povući paralelu. Koliko ono dugo žive partizani?
Neki ne umiru. Neki preko 100 godina, čak se i žene u 90. Moram povući tu paralelu, to govori o karakteru rata, to želim reći. Evo, gospodin Marić, 1100 udruga, tako sam dobio informaciju u onoj prošloj emisiji, ukoliko je možda veća brojka, ne znamo, no isto mi je, pričao sam sa nekim udrugama prije emisije, čisto da se malo informiram, rekli su mi, svi su oni, naravno nisu za gašenje svih udruga, nego da se sva proračunska sredstva jednostavno preliju u tu potencijalnu krovnu veteransku organizaciju. Koje je vaše mišljenje o tome? Udruga ima trenutno oko 1200 u Hrvatskoj. Bilo je situacija kad ih je bilo i do 1500, znači sad je ta brojka. Moje mišljenje oko tih udruga je jasno. Udruge su potrebne. Znači one se bore za neka prava, dolaze lakše i prije do svakog branitelja. Vidjeli smo u prilogu ovdje da jednostavno neki branitelji nisu ostvarili svoja prava. A zašto? Pa zato što moramo i mi biti samo kritični i među našoj populacijom, među našom populacijom postoje ljudi koji su uzeli pravo nekome drugome. Taj registar, kao što je gospodin Đogaš malo je brzo prešao preko toga, po meni je to ključna stvar. Registar je trebalo iščistiti i još uvijek nije kasno, jer ti ljudi postoje i nije u redu da koriste tuđa prava. Udruge, da, ali isto tako s vremenom to će vrijeme pokazati, znači da će krovne udruge preuzeti primat i tih udruga će biti sve manje i manje, a eliminirat će ih politika zato što će morati imati i programe i određene kriterije koje će zadovoljavati i to će na nekakav način i prirodnom selekcijom ići u tom smjeru. Često puta se događa da politika zloupotrebljava i udruge i čelnike udruga, što je nedopustivo. Znači, na nama samima je da ostavimo čvrsti, da ne dozvoli da neko manipulira i da objedinimo se nekim pravednim osnovama, ali uz određene kriterije, uz sustav vrijednosti, postoje određene i koordinacije koje su dobra stvar na razini, recimo, županija, tako i na državnoj razini, međutim, moraju postojati kriteriji. Ne može da, svatko ući, što se tiče svaka te udruga ući u veteranske organizacije koja bi možda nastala, možda ne, kažu mi da bi idealno bilo kako bi se, naravno nemoguće je zakonski spriječiti nekoga iz neke stranke da bude predsjednik neke udruge, niti to naravno treba raditi, ali kažu mi ljudi da je idealan način biranja predsjednika, jedan član, jedan glas svih branitelja u registru i da se tako, na toj načelu bi se možda birao taj predsjednik veteranske organizacije. Ja ovdje moram reći stvarno i ukazati na taj problem. Taj registar nije u redu. Mi imamo u tom registru čak i četnika. Znači oni koji su 90. bili primjerice u miliciji, automatizmom su dobili status branitelja i poslije su otišli u vojsku Republike Srpske Krajine. Znači to su apsurdne situacije. Dok mi to ne riješimo, i ove statistike i o umrlosti hrvatskih branitelja su krive. Znači mi moramo tu ozbiljno sjesti i dogovoriti se kako to riješiti, a politika mora dati blagoslov. Ukoliko, evo, čisto gledateljima malo da pojasnimo koji nisu upoznati, ukoliko uočite nekoga ko ne pripada u registar, kome možete prijaviti, ko će riješiti problem i postoji li takva osoba? Pa možemo se javiti, naravno, podnijeti prijavu, ali on ko vas štiti? Institucija vas ne štite i to je taj problem. Ljudi se ne žele zamjerati. Vi imate i svako od nas i određene i susjede i sve ostalo, ali vi ćete ga prijaviti. On će prije vas znati u kojoj situaciji, u kojoj fazi taj postupak i imate poslije obiteljskih problema. Znači, ja se ne bojim nikoga i spreman sam i prijaviti. Ali stvar u tome, time nećemo ništa riješiti dok sustav to ne riješi. Evo, gospodine Letilić, pitat ću odmah vas to, no, isto što je, da se nadovežem odmah na ovo pitanje. Dakle, veteranska organizacija bi po tom ustroju bila određeni veteranski sindikat. Na samim time bi branila interese pravih branitelja i naravno bila bi jedno mjesto gdje se mogu prijaviti ljudi koji u registru jednostavno ne pripadaju. Ovako, mislim da je po meni to je imao Đuro Dečak, znači jednu udruga veterana pri podruži dragovoljci, udruga dragovoljaca. Oni su imali taj sustav gdje su bili razgranati po cijeloj Republici Hrvatskoj. Po nama je u zadnje vrijeme se pokazalo ustrojbene udruge puno učinkovitije. Evo, recimo, Ivo Đogaš je predsjednik udruge 101. Vlado udruge Lučkog. Kolega Markuš Hosa, ja sam predsjednik udruge 108. Evo, mi smo u petak osnovali zajednicu udruga postrojbi Zbora narodne garde i Hrvatske vojske. Znači, isključivo brigadne razine i samostalni bojni. Znači, ovi nekakve druge niže ne. Ovdje imamo brodu koordinaciju udruga, tako da ipak se nešto radi na okrupnjivanju i na nekakvom zajedničkom djelovanju. Sam zakon dozvoljava, recimo evo tu ću se sad nadovezati na neke stvari i vrati se, spominjali smo prije emisije Bujicu,
Neki dan je brigadir Borković rekao da nije problem broj udruga, već što nama veliki dio udruga vode nečasni ljudi. Mi imamo u Brodu udrugu koja se zove Časnički zbor, koji vodi čovjek koji nije časnik, čovjek koji je istjeran iz dvije ustrojbene jedinice. Znači gdje su zapovjednici potpisali da su ga istjerali radi krađe, radi neposluha, pucnjave po selu, gdje je bio stacioniran, on danas nama predstavlja udrugu i problem se sad vraćamo na politiku. Ta udruga dobije 4 puta više novaca od županije nego recimo udruga 108. Znači to je sramota. Imaju plaćenu djelatnicu što druge udruge nemaju. Po kojem ključu dobiju više sredstava? Ne znamo. Jednostavno ne znamo ni kako se izabrali. Oni su izišli iz zajednice Časničkog zbora, funkcioniraju, politika ih dotira, donira. Znači dodjela sredstava je proizvoljna, vjerojatno i po stranačkom ključu. Proizvoljna, apsolutno proizvoljna. Tu stojim iza toga jer to je pokazalo vrijeme i recimo nekorektno ponašanje politike. Mi recimo imamo, tu moram pohvaliti grad Slavonski Brod, ja sam dobio u četvrtak ili petak mail od gospođe Katice, jer ja tu ženu moram pohvaliti, moramo recimo neke ljude istaći, koja meni osobno kao predsjedniku i koliko sam čuo i drugim udrugama je poslala mail da je izišao natječaj za financiranje udruga proizvijek iz Domovinskog rata. Dok je županija, neki dan sam, jučer sam saznao da je natječaj završen, mi smo pretplaćeni na Posavsku Hrvatsku, jer imamo sjedište u Kvidri i Posavsku uzimamo iz tih razloga. Znači Posavska Hrvatska časopis koji financiraju općine i županija. Oni, županija ne objavi natječaj u Posavskoj Hrvatskoj. To je apsurd. Drugo, evo što smo se nadovezali na lažne branitelje. I to moram prema javnosti reći. Nas se puno proziva, meni osobno kaže zašto vi tog ne riješite. A kako ćemo mi riješiti? Njega rješava sudstvo. Ja sam konkretno prijavio, evo, Dinko Čutura, ima jedno 10 godina. Osoba koja nikad nije bio hrvatski vojnik, znači on je bio pripadnik HVO-a, teško je ranjen, osporavom. Međutim, on ima čin satnika Hrvatske vojske, dobiva mirovinu, dobiva invalidninu. Ja sam išao u općinsko državno odvjetništvo, na USKOK smo išli. Ja sam dobio odgovor da je prošlo 4 godine od kaznenog djela, da je on u zastari. Kolege su ga ponovo prijavili kad je izišao zakon o zastarijevanju pretvore privatizacije i ratnog profiterstva. To ratno profiterstvo, da čovjek ima 7, 8, 9 tisuća kuna mirovine, invalidninu, dobije stan. Evo, oni su se pozvali na onu odgovor meni. Znači, općinsko državno odvjetništvo nije niti pokrenulo postupak. Znači, mi nismo ti koji to rješavamo, to rješava pravosuđe. A kako je pravosuđe, evo to znamo. Evo, gospodin Markuš zna, spominjali smo sad... Ima li ministarstvo branitelja nekako nadležu službu? Pa nije meni malo ovako čudno da vi praktički morate nekoga prozivati cinka, doslovno, da bi se problem riješio? Nije to cinkanje. Mi bi najradije riješili, to je nadležnost pravosuđa. Znači, ne ministarstva branitelja. Ministarstvo branitelja dobija podatke od ministarstva obrane i od MUP-a. Mi imamo problem, recimo, ja sam dobio iskaznicu 22.11. naoružan sam 10. mjesto 90. 28.6. smo dignuti. Znači, 8 mjeseci mi nemamo riješen status. Ja dobijem odgovor, ne ja, znači, to se vodi, mislim, 8 brigada da je bilo. Mi smo imali oznaku RSP5, znači, rezervni sastav policije 5. Znači, od tih postrojbi koje su bile na ovom području je jednim dijelom formirana i 5. gardijska brigada. Ja dobijem odgovor da sam ja bio pripadnik MUP-a RH, ali da nisam bio bojevo angažiran. Iako mi je olakšica bila kad sam 28.6. dignut, znao sam gdje ovako po noći drži stražu, sutra ideš rad. Pogotovo što sam radio preko u Bosni. Znači, to je apsurd da mi ne možemo neke osnovne stvari riješiti. Ili recimo primjerice 500 ljudi u Virovitici je riješeno, Požega je jedan manji dio, jedan veći dio. Znači, nismo svi u istim kriterijem. Evo, malo kasnije ćemo se vratiti nazad, da gospodin Marinić malo da uključimo priču. Veteranska organizacija bi imala isto jednu bitnu stavku u ovom, naravno, u ovoj špekulaciji, odnosno u našoj teoriji u emisiji, a to je jedna odvjetnička pomoć braniteljima koji su danas proganjani. Jer ovako je sve stihijski, država nekad pomogne, nekad ne, i branitelji su praktički moraju sami sebi pomoć u situaciji koje su zapravo, pa možemo reći, državna služba i državna stvar, jel? Vidite, slušajući sada gospodina Pavu, mi još se bavimo sam sobom. Ovaj je, ovaj nije. A gospodo, mi imamo toliko optuženi u Republici Srpskoj, Hrvata iz Republike Hrvatske, najviši od predsjednika Tuđmana pa nadalje pokojnog, nažalost. Nadalje imamo preko 40 optuženih. 427 ljudi je optuženo 2001. godine od strane Republike Srpske. Pogledajte vi na što ovo liči.
on se bave to ističao. I to 2011. 3401 optuženi. Iz Bosanske Posavne, govori. Od toga je 240 samo iz Bosanskog Broda. Kud ovo vodi? Da mi nemamo nikakve zaštite. Mostar daleko, Sarajevo mi ne zanimamo, a Hrvatska ništa ne poduzme. Tko bi po vama trebao dati, ajmo reći, barem odvjetničku pomoć? Dragi gospodine, mi smo hrvatski državljani 25 godina već. U ovoj državi plaćamo poreze, plaćamo sve. Ja nemam mirovine u Republici Hrvatskoj. Ja ovdje sve plaćam. Ja sam hrvatski državljan, očekujem hrvatske države da me kao svog građana i zaštiti. Kažu nam jednostavno. Nama se stalno govori kako će, neko će nas obavijestiti ako bude optužnica protiv nas. Niko nama ne dolazi. Niko od službi nama ne dolazi, samo okolo rade. Rade okolo protiv nas. Nažalost, protiv nas ovdje. Koliko je, do koje će brojke ići? Je li ovo konačna brojka? Ovo nije konačno. Pogledajte nešto. Mi imamo 11 optuženi u Bosanskom Brodu i neki ljudi već leže. Znači, optuženi i optužnice koje imaju gore su potvrđeni u sudu. 11 mali Bosanski Brod koji je dao 427 žrtava, koji je dao 1600 ranjeni i ovo što je ostalo 3800 ljudi izgleda će biti sve optuženo za ratne zločine. Kako izgleda, evo recimo, kronologija jednog uhićenja? Čovjek prelazi granicu, bio uhićen. Evo, vidite, imamo najsvježiji primjer, nećemo imenovati nikoga. Najsvježiji primjer, čovjek je ostvario biznis nekakav, vratio se u Bosansku Posavnu, ostvario nekakav biznis tamo, postoje teret onim gospodarstvenicima tamo koji se nalaze. Jedan je uhićen, sproveden odmah, Banja Luka, Sarajevo, ostao 11 mjeseci u pritvoru, pušten sada kad nije kriv. Nikom ništa. Nakon 11 mjeseci. Sada, na osnovu toga, imamo sad saznanja najnovija da ljudi koji su napravili tamo nešto, ostvarili nešto, sad prodaju to, izlaze. Izlaze iz Bosne i Hercegovine, jednostavno izlaze iz tog rubnog prostora. Nisu sigurni više. Šta to treba da znači? Da sve ovo što se radi, radi se da ti Hrvati ne vrate više u Bosansku Posavnu. Ja to otvoreno sad govorim. Ja sam sudionik od 91. godine. Od 91. znači kad je pucala na most i na vojarnu Slavonski Brod 1.9.1991. godine i znam o čemu govorim. Boli me to što toliko smo mi zanemareni. Ja kažem, izgubili smo svi. Svi smo izgubili. A ljudi, dajmo glave staviti zajedno, Hrvati, mi da vidimo šta ćemo i kako ćemo dalje. Kakav je strateški stav hrvatske vlade prema ljudima koji se žele vratiti u Posavinu, a imaju opasnost očito da budu sprovedeni? A vidite nešto. Ja sam bio u Zagrebu 5-6 puta za svih vlada. I SDP-ove, i HDZ-ove. Nama se generalno gore kad se primimo obeća sve. Kad se vratimo ovdje u roku 3 mjeseca, sve je zaboravljeno, prašno. Evo vidite kako je Orašje prošlo. Koliko se pričalo o Orašju i ovo destorci ljudi koji su hapšeni. Sad je to već pada prašina, polako spušta tenzije. Naš predsjednik, hrvatski predsjednik u Bosni i Hercegovini, Dragan Čović, daje potporu Republici Srpskoj i daje potporu Srbiji. Nemojte, nije genocid, nije ovo, nije napravljeno, nije ovo. Mislim, to su probleme koje mi trebamo, koje Hrvatska država treba razmišljati da nas zaštiti. Evo, gospodine Letović, uključite se. Pa evo, ja bih se samo nastavio na kolegu. Znači, mi moramo to nazvati pravim imenom. Znači, optužnice protiv Hrvata u BiH su nastavak genocida nad Hrvatima Bosanske Posavine. Ako imate 1-2% Hrvata, to su starije dobi. I ako govorimo o ljudima mlađe dobi, primjerice, znamo o istom slučaju, znači kolega koji je planirao se vratiti, imao dvije kuće tamo u roditeljsku svoje, napravio firmu i napravio. Znači, to je automatski, znači, optužnica i sprečavanje povratka. Druga jedna stvar, daleko zločestija je u vrijeme se kreće bivše vlasti, sadašnja mislim da nije, kad je gospodin, a ga možemo nazvati gospodinom Josipovićem, kad su dogovarali pravosudnu suradnju. Dobar dio optužnica novih, svježih ide dokumentacija iz Republike Hrvatske, iz arhiva. Ako se mi možemo sjetiti, kolega Markuš je vjerojatno u tom involviran više, kad je Tolstoj pisao knjigu
o Blajburgu, kad ga je tužio ovaj engleski general, znači on da bi se obranio, tražio je uvid u arhivu englesku. Međutim, nije dobio, jer u Engleskoj je 70 godina ili dok je bilo koji sudionik pregovora živ, a neka se ne otvara nikad. Kod nas, vidjeli ste neki dan prijedlog Mosta, kad su rekli do 87. znači do 30 godina, kad je koliko se diglo Beus Richenberg, ne znam kako se on zvao prije, ovaj čovjek koji je promijenio ime, znači apsurd koliko su graju digli da se ta arhiva ne bi otvarala, a mi imamo arhivu iz Domovinskog rata koja nije ni zatvorena i igrom slučaja, recimo, pričao sam sa jednim našim vojnim ekspertom koji brani šestorku u Hagu. Znači, i to je jedna grupa u kojoj nitko ne brine praktično. On kaže da je u Hagu vidio dokumente koje nikad nije vidio u Republici Hrvatskoj, a radio u vojnom arhivu. To je apsurd i meni je apsurd da nitko ne odgovara za izdaju i veleizdaju. Mi toga nemamo. Ja se ne sjećam u Domovinskom ratu, a kamoli poslije da netko odgovaraju. Ako dokument nosi oznaku vojna tajna, strogo poređljivo, to je odmah sviranje klavira. Mislim, tu nema razgovora. Da, imali smo jednu emisiju Institut veleizdaje. Kada bi ga prepisalo nekih drugih država, pola sabora bi završilo u zatvoru. Evo, gospodin Đogaš, možete. Ukratko ću se osvrnuti na tu problematiku, pogotovo ovoga dijela Posavne, Bosanske Posavne, koje ostale bez svog teritorija, znači Derventa, Modića i Brod. Mi kao pripadnici tih postrojbi, znači, ne možemo stvarati prava koja nas pripadaju iz zakona o braniteljima u HVO-u, a slijedom toga ni u Hrvatskoj državi. Jer problem je u Bosni i Hercegovini, u federaciji, nosilac prava je županija. Mi nemamo županije, znači nema ni ti prava. A zakonom o hrvatskim braniteljima ovdje nismo priznati, tako da ne možemo ta prava koristiti ni tu. To niko ne želi reći, ne želi spomenuti. Znači, dopunska 13, dopunski prava, stambeno zbrinjavanje, zdravstveno, školstvo i sve drugo ne možemo koristiti, znači, u matičnoj državi, ne možemo koristiti sad i u drugoj matičnoj državi. Ja znam jedne prilike, predsjednik je pokojni Tuđman rekao, puste ljude, blago oni koji ima dvije majke, nek ima dvije domovne. Međutim, nama je postalo to da ima dvije domovne, da nemamo pravo ni u jednoj domovni. Dobro, ali vi nemate pomoć, to je evidentno, ali vi ste praktički topovsko meso, nemate ni zaštitu nikako. Mi, što se tiče te zaštite, svi dosadašnji ministri, osim ovoga s kojim sam razgovarao, rekli su da je to posao pravosuđa i da to nije pod njihovom ingerencijom. Međutim, pravosuđe je reklo da pravosuđe radi svoj posao. Sada, kad je došlo da se te optužnice uvezuju što se tiče pojedinca iz HVO-a sa postrojbom, HVO-a sa postrojbom Hrvatske vojske i sa Hrvatskom državom, pokušava se nešto reagirati. Znači, 50 podignuti optužnice u Bosanskoj Posavini. Nijedna protiv vojske Republike Srpske. Šta govori to? Znači, govori da čak je bilo predlagano da mi, pripadnici ove tri postrojbe koji su nemaju svog teritorija, budu predodređeni regionalno doboju. Znači, da te sude oni s kojim se ratu. Mi ne bježimo od toga da smo se potukli. Ne treba nam medijska pozornost. Ali nam treba, znači, nekakav način ljudski, ako su činjene neke greške u ratu, u tom ratnom djelovanju, na obe strane su činjene greške. Ako su činjene, znači, nemoguće da se jedna strana svodi, jedna ne. Mi tek moramo izboriti sva prava kao pripadnici jednakopravnosti u HVO-u, da imamo prava jednaka u HVO-u, pa tek onda da što se tiče hrvatskog zakona ovdje budemo priznati po tom zakonu ovdje koji živimo i koji smo ostali. Znači, 90% tih ljudi iz Ipali općina je ostalo živjeti u Hrvatskoj, nije ošlo nigdje. Znači, sve je uložilo tu u Hrvatsku, pazite. Djeca im dalje idu u školu i sve tu. Mislim da neke se stvari mogu posložiti. Ja mislim da država ima 2500, ne znam, ja praznih stanova, nikom ne služi. Ni zdravim mladim da ne odlaziš, ni zdravim braniteljima koji nisu dobili. Zašto plaćati da se plaćate održavanje tih stanova, ne znam. Ali evo, sjećamo se jednog primjera optužbe, Hrvatska optužuje Srbiju za genocid, ovi optužuju nazad i optužnice nestaju. Zašto Hrvatska, recimo, nije optužila, ne znam, 150 pripadnika Vojske Republike Srpske za slične zločine, pa bi se možda kao u osnovnoj školi poništila? Pa, sad ću vam ja reći iskreno. Hrvatska država nije radila sustavno na tome. Dok Republika Srpska je radila sustavno, znači osnovala institut gdje su stručnjaci radili, pripremali dokumentaciju, znači svu dokumentaciju. Jedna izjava advokata iz Sarajeva koji je rekao da je Hrvatska država najurednija što se tiče toga. Znači, sve što oni zaželi, koji god žele dokument, on to dobiju. A druga strana vjerojatno nije se brinula oko toga. Evo, gospodin Marić, pa gospodin Marić. Pa vidite nešto, ja se ispričavam. Pogledajte ovo. Ovo je preslik
kaznene prijave 94. godine. Kamera, ja vas molim, nemojte samo da ide ime i ovo. Aha, ba dobro, čisto da se vidi papir. I ovo je kazneni list koji ide za ovom prijavom da se unese u kaznenu evidenciju zašto je čovjek osuđen. 94. vojni sud u Orašu je osudio, ja ću govoriti za Bosanski Brod, 115 ljudi Srba iz Bosanskog Broda koji su napravili ratne zločine. Nikad niko ništa ovo nije procesuirao. Nikad ništa. I kad je Orašje se drznulo pa poslalo Banja Luci na izvršenje, evo šta se desilo. Nešto ovdje. Evo, gospodin Mačić. A vidite, samo još jednu stvar. Samo malo. Još to, tu je puno ti, ja ne volim govoriti. Na pamet, nama gostuje u federalnim tam državnim tim televizijama BiH, gostuju ljudi koji se hvale suradnjom sa gospodinom Cvitanom. Kako u roku 24 sata dostavlja se sve iz državnog odvjetništva? Pa državno odvjetništvo je državna institucija Republike Hrvatske, to nije pravosuđe. To je državna institucija Republike Hrvatske. Kako je moguće se dilaju papiri iz arhiva? Pa zato nije učestalo ovako i drugim slučajima. Ne, vidite nešto. Papiri koji su prenešeni iz Bosanske Posavine, to su papiri vlasništva jedne brigade. Znači, 101. Bosansko-Brodske brigade, ja ne govorim nijekom drugom. Ko je bio vlastan taj da uzme te papire i dila nazad u Banja Luku da on stvaraju? Da se jedna vasvija odvjetnica hvali kako ima suradnju sa gospodinom Cvitanom. Javno. Znači, ja imam i datum ovdje i sve, kad je to bilo i sve. Može se provjeriti sve. Evo, gospodin Marić, uključite se. Abolirani pripadnici srpskih paravojski kod nas, evo, ne samo da normalno žive jer su abolirani, nego čak rade i u državnim službama. Prije toga ću se malo osvrnuti na ovu izjavu od kolege. Ja želim isto ukazati na ovaj problem za naše ratne kolege u Orašju. Sarajevo je tražilo od naših institucija dokumentaciju i naš arhiv daje njima. I ja sam postavio pitanje određenim krugovima u institucijama. Oni mi odgovore, pa ko može Americi reći ne? Jučer je Brisel, danas Amerika, sutra će biti netko treći. Skroz se ista priča ponavlja. Nažalost, mi skroz smo osuđeni pričati o posljedicama. Kao što je za hrvatske branitelje važan taj registar, da se vidi u njemu tko je, zašto ga ne otvore do kraja. Tako isto važan i arhiv. Kolega je naveo isto temu od 87. Treba ga otvoriti, da se vidi znači što u njemu stoji. A onda će se vidjeti ovdje isto rečeno za te stanove, kako se može zbrinuti određene krugove i određene pripadnike, i vojne i civilne, u te stanove. A navest ću vam jedan zanimljiv primjer. Od 45. jednostavno poslije onog drugog svjetskog rata građani, pojedinci su ušli u te stanove. Državne, privatne, oteli su ljudima imovinu. Da bi držala država tada, Jugoslavija, na uzdi, da im moraju cinkat, ukazivat i čuvat suverenitet SFRJ, nisu im dali da ih otkupe. Nego do dan danas po cijeni po kvadratu oni plaćaju najam od 54 lipe do 2 kune i 40. Sad je naraslo ovih 70 godina 2 kune 40 po kvadratu, ali to su vam stanovi negdje u Hrvatskoj, ima oko 4000, najviše naravno u Zagrebu, većim gradovima. To je sve u središtima grada. Zamislite vi, zašto ne želi se otvoriti arhiv? Pa i radi takvih stvari. Nije samo ko će biti suradnik u tom arhivu važno, nego je jako važno koje su to privilegije koje su neki ostvarivali. Znači, mi moramo otvoriti tu priču. Neko će reći, mi se želimo vraćati u povijest ili u prošlost. Okrenimo se budućnosti. Mi ne možemo u budućnost dok ne riješimo te stvari, jer vidjeli smo u prilogu jako lijepo, neki ljudi nisu ostvarili nikakvo pravo, a neko je njegovo pravo uzeo. Dok tu solidarnost ne budemo riješili, nema sreće u Hrvatskoj. Evo, gospodin Markuš, onda ću vas pitati ovo pitanje. S jedne strane vidimo privođene branitelje koji praktički ne mogu se vratiti na svoju zemlju, ne mogu ništa, nemaju ni pomoći, zaštitu, ni ništa. A s druge strane vidimo abolirane pripadnike srpskih paravojski. Čuli smo čak od jednog gospodina u ovoj anketi na ulici da je spominjao baš imena i prezimena. I onako, dosta ovako čudna priča. I onaj, imamo slučaj gdje, recimo, s jedne strane branitelj dobio je optužnica, s druge strane branitelj iz HOS-a bivaju procesuirani, ne znam, zbog pozdrava za dom spremni i slične stvari koje je korišten u Domovinskom ratu, i tada nikome nije smetao, da pače, mediji su ga većinom podržavali. Ma da, gledajte, strašno je ovo što se događa naše braći u BiH.
Međutim, to se događa i u Hrvatskoj. Pa mi imamo, pogledajte, Hrastova, koliko dugo se sudili dok ga na kraju nisu zaista presudili. Merčepu su sada povisili 2 godine na 5 godina. Tijela nikad nisu nađena, dakle, nije dokazano ništa. Dakle, u Vukovaru, vidite sad ovaj primjer, dakle, Šamara i sada onog dečka, dijete od hrvatskog policajca koji je stavio nekoliko plakata, A4, osuđujem to. Međutim, šta je sa svim onim četničkim spomenicima od Borova sela pa od Dvorna Unije i tako dalje? To je postalo sasvim normalno da to bude tamo negdje, jel? Za to mediji ne skaču, zato hvala vama što nam dajete priliku da uopće ovako nešto možemo reći. Jer to na Hrvatskoj nacionalnoj televiziji ne možete reći ovakve stvari. Ja ne bih izdržao tamo ni minutu, jel? Dakle, evo, ja sam oslobođen na sudu u Daruvaru prije nepunih negdje mjesec dana zbog pozdrava za dom spremni. I uvijek govorim, dakle, temelj nam je Domovinski rat, nama dragovoljcima HOS-a. Pa šta sam mogao staviti na rukav nego za dom spreman bit? Pa nisam mogao staviti teglu svijeća i ići na četnika koji je međuvremenu klao i ubio hrvatski narod, bio spreman na sve, na genocid i tako je radio. 149, to je masovna, 149 masovnih grobnica, to je službeni podatak od Ante Nazora, je posijano u Hrvatskoj, u BiH 150 tamo, ali nisu još svi nađeni ni kod nas, ni ovdje, ni kod vas, ni kod nas, jel? I koliko je njih u zatvoru? Ni jedan. Pratimo suđenje u Beogradu, specijalni sud za ratne zločine što tiče Ovčare. Svi su oslobođeni. Proceduralna greška. Što radi Hrvatska država po tom pitanju? Proganja mene, proganja tebe, proganja evo naše prijatelje, suborce, ne pomaže se dakle. Ja evo, puno se ufam u našeg ministra Medveda, najavio je u novom zakonu, dakle, što se tiče HVO-a. Vidjet ćemo kako će to proći u Saboru, ali zaista i naše braće u BiH moramo pomoći svi zajedno. To je bio jedan rat. Tako da, eto. Što se tiče, evo, imali smo u prošloj emisiji baš temu HAVC-a i evo, zanimljivo je jedna baš, nisam to prošli puta rekao, pa sad mogu vezano uz vas, jer pošto se nas za dom spremni. Recimo primjer čovjeka koji je u HAVC-u prijavio film Posljednji Srbin u Hrvatskoj, on ga cijelo vrijeme putem društvenih mreža reklamira sa pozdravom, spremte se, spremte četnici, i ništa mu se ne događa, da pače dobije na desetke, stotina lajkova. Pa gledajte, oni kažu to je satira, jel? Kao srpske novosti što rade i kako objavljaju neke stvari. Međutim, kada mi kažemo za dom spremni, ne znam šta, evo, svi skoče na sve četiri noge. Ponavljam, čisti smo kao suza, to je jedini problem. Dakle, mnogi bili sretni da smo mi činili ratne zločine, međutim nismo, branili smo svoj dom, spremni smo i danas, ali eto, pozivam hrvatske vlasti da se zaista uključe u rješavanje ovoga i ovo povjerenstvo, isto suočavanje s prošlošću. Moramo se suočiti i sa budućnošću, jel? Pa i sa sadašnjom. Hrvatska izumire, više se umire nego što se rađa i tako loše. Evo, vraćamo se u studio nakon bloka reklama. Evo nas nazad u studiju. Gledatelje, podsjećam na referendumsko pitanje na koje možete odgovoriti na Brod portalu i na našoj Facebook stranici emisije Klopka. Ono glasi, treba li Hrvatskoj krovna veteranska organizacija? Vidimo u grafici da je 100% gledatelja glasalo za da, onako možda i donekle očekivan odgovor. Evo, gospodin Marić, počet ćemo s vama ovaj drugi blok. Krovna veteranska organizacija bi zapravo u prijevodu značila da se ukida Ministarstvo branitelja. Je li to potrebno? Je li Ministarstvo branitelja možda čak i pomalo prošlo svoj rok trajanja? Pa rekao sam i ranije da krovna organizacija da, ali postupno. To je nemoguće sad brzo riješiti. 1200 udruga ne možete odjednom ugasiti. Što će Ministarstva hrvatskih branitelja, ono je potrebno, ali ne na ovaj način. Ovo kako sada funkcionira, još uvijek to nije ono što bi trebalo biti, jer jednostavno ako vi imate 30.000 hrvatskih branitelja koji nisu stambeno zbrinuti, a 20 godina je prošlo i više od stvaranja i znači pobjedničke akcije Oluje, stvaranja u pravom smislu hrvatskog teritorija i države, znači dok god Ministarstvo branitelja ne dođe kapilarno do svakog pojedinog hrvatskog branitelja, a najemotivniji sam kad vidim kao u prilogu onog pojedinca koji nije ostvario nijedno pravo, a zavrijedio ga je. Znači, Ministarstvo branitelja da, ali ima još jedan ljepši termin da bi to uskladili sa međunarodnim organizacijama, hrvatski ratni veteran ili Ministarstvo hrvatskih ratnih veterana. Mislim da je polako i vrijeme da pređemo na taj dio, ali kod nas to je dosta komplicirano zato što imamo termin i branitelj i dragovoljac i veteran. Znači, treba naći na optimalne rješenje. Evo, jedan gledatelj pita, pa možete se nadovezati na njegovo pitanje. Ha, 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 bilo bi baš zanimljivo da u istom ministarstvu ili, evo, recimo, krovnoj veteranskoj organizaciji budu branitelji i veterani Drugog svjetskog rata. Pa gledajte, ja dok sam bio u uredu predsjednika, predsjednik Josipović je pokušavao
to sve staviti u jedno. Ja sam uvijek bio protiv toga. Jednostavno odvajao sam Domovinski rat od Drugog svjetskog rata. I to nipošto, ali zato velim, mi moramo riješiti Drugi svjetski rat i one Hrvate koji su borili se na pravoj strani, koji su borili za Hrvatsku državu, jednostavno povezat na jedan način, ne ovako drastičan, ali jednostavno onaj ko se osjećao tada da se bori za Hrvatsku državu i ko prihvaća termin hrvatski ratni veteran, zašto ga ne prihvatiti? U svakom slučaju je taj Drugi svjetski rat bio tragedija hrvatskog naroda, Hrvati su međusobno ubijali, ali prošlo neko vrijeme gdje se ipak mora doći do nekog kompromisa. Gospodin Aletović. Pa evo, ja bih tu spomenuo, pošto sam bio sam prvom projektnom timu za izradu zakona i mislim da je to najveća sramota upravo u Ministarstvu branitelja, u Ministarstvu hrvatskih branitelja, jer borci NOB-a su u sklopu Ministarstva hrvatskih branitelja, dok su domobrani ustaše u drugim ministarstvima. I upravo to jedno bilo moje pitanje i rasprava je bila negdje, mislim da je trajala sat i po dva, samo da smo uspjeli izbrisati u budućem nacrtu zakona u prijedlogu da se samo NOB ne spominje. Jer za mene, znači osobno, ne za mene, evo kolege su iz Bosanske Posavine, Crvena zvijezda, Petrokraka i Srp i Čekić je sotonski znak. Znači ubojstva fratara, zatvaranje, ubojstva vi imate, evo sad kolega Đogaš će reći, ja sam rekao 80, kaže 205 recimo Kolibe, 56, Ljupljanica 80 i nešto. Donji Crnač iznad Širokog Brijega 133 pogla, Župa Kočerin 450. Apsurd, imamo Zrin i Španovicu koji su još okupirani, mi prežavamo u Domovinskom ratu, a 46. je Zrin dekretom raseljen i nije još poništena presuda. Poslije Oluje 12 kuća je Srbima obnovljeno koji do Drugog svjetskog rata nikada nisu živjeli u Zrinu. To je sramota Hrvatske države. I evo imamo tu ljude koji žive u Brodu i okolica Đakova. Oni su Njemce pobili, rastjerali, Zrinjani. Svega tri odrasle osobe iz Zrina su preživjeli Drugi svjetski rat. Imamo kolegu, recimo Mario Eržić, koji ima dvije djedove kuće u Zrinu. On se ne može vratiti jer kažu da je zbrinut. A kako je zbrinut? Zato što mu je djed ubijen. I kad nađe motorom, Srbin zove policiju i policija ga potjera da ga ometa, da ga iritira. Znači, je ubijeno, samo je... Crkva jedino uspjela vratiti svoje zemljište. Svoje zemlje. Nikad i biskup Petanja su otkupili svoju kuću. Znači, to je sramota Hrvatske države. Znači, šta ćemo raditi za Domovinski rat ako nismo još vratili okupirana krajeva poslije Drugog svjetskog rata? I to je, kažem, evo, samo da kažem, znači, borci NOB-a su u sklopu Ministarstva hrvatskih branitelja. Znači, ili ubaciti domobrane i ustašnju Ministarstvo hrvatskih branitelja ili njih razvojiti od nas. Ja kažem, bilo je djece partizana koji se borili u Hrvatskoj vojci svakan čas, bilo je partizana čestiti, ali sama ideja je zločinačka ideja koja je pobila više Hrvata u povijest, možda u rangu sa turskim osvajanjima. Da, da, nećemo preduboko u Drugi svjetski rat, već smo imali emisiju i tad smo utvrdili da bi možda bila interesantna emisija o sudbini antifašista koji su ujedno bili antikomunisti i završili su kako su završili. Gospodin Đogaš, imali ste nešto za reći, ali moram vas pitati, evo, mislim da je gospodin Marić spomenuo, koja je uopće definicija branitelja u budućnosti? Je li to i dalje branitelj, vojnik, vojni veteran, vojnik iz Domovinskog rata, kako bi to definirali? Pa ovako, što se tiče ministarstva, da se kratko vratim na ovo, mislim da je još jedno vrijeme potrebno. Mislim da je u ministarstvu potrebno dodati odjel ili ga pravnika, stručni odjel koji bi vršio pomoć, znači, braniteljima u svim pitanjima. Znači, ali tada taj odjel, znači, služi baš u tu svrhu, ne u neku drugu svrhu. Znači, ojačati ga, ekipirati sa skupinom pravnika, stručnih koji mogli pomagati, znači, i za ratne zločine, i za najviše za ratne zločine, znači, na jednoj i na drugoj strani. Što se tiče zvanja, ja mislim da je pripadnik Hrvatske vojske i Hrvatske vijeće obrane, u stvari jedna je vojska bila, da se ne treba bježati od hrvatskog vojnika, nek hrvatski branitelj je naziv super. Mora biti on i veteran, ništa ne smeta dodat naziv veteran, ali ja mislim da kako je Hrvatska država postala i kako se već jedno vrijeme ustrojava, da ne treba bježati od toga da bude hrvatski vojnik i da je to čast svakome kogod je bio i da od toga ne treba uopće sklonjati taj naziv u ovom periodu i u ovom vremenu uopće.
Gospodine Markuš, vi ste nešto započeli, čini mi se, prije nekih 15 minuta. Veliki problemi koji se ne rješavaju su samoubojstva branitelja, PTSP, naravno, koji vodi ka samoubojstvu. Statistika neumoljiva, gotovo 3000 hrvatskih branitelja izvršio suicid, 2700 i pogriješio još neki broj. Znate, oni se nisu ubili zato što im je bilo dobro i oni se nisu ubili zbog PTSP-a, nego zbog sve nepravde koje doživljavaju nakon Domovinskog rata. Evo, to je nažalost takvo stanje. Mi u Kutini mala smo sredina, svakodnevno se odlazi i hrvatski branitelji i to su strašni podaci, to je zaista nezamislivo i to treba što prije prekinuti se to, taj trend da se to naši ljudi ne odlaze. Nepravda, velika nepravda u našoj lijepoj domovini, evo čuli smo niz, to je samo mali dijelić, nama bi trebalo 5-6 emisija da bi uopće nešto više rekli. Evo, što se tiče 5. Taj PTSP nije uopće priznat. Nas su tako sagatili na svim mogući način gdje su mogli. Znači, evo sad nama, na primjer, kreće revizija svih stradalnika Domovinskog rata, od poginulih do stradalnika u narednu godinu dana. Znači, naši su ljudi od ove tri brigade koje nemaju svog teritorija, znači od Kanade, Australije, na svim u Europi raseljeni. I sad u godinu dana mora se pojaviti na reviziji. Ako se ne pojavi, na dva poziva, on će iz Australije, da li će dobiti poziv u Australiji, vjerojatno neće, dobit će neće na staru adresu, ukidaju im se prava. Ne da mu se zamrzava status, ne mu se ukidaju prava. A tako i za zakon donose. Znači, ciljano da neće ljudi iz Amerike, iz Australije može doći na poziv da se javi na komisiju u Tuzlu, znači da će biti mu ukinuta prava. Drugačije je da kad mu zamrzneš prava, pa kad on mogne doći, da on sva prava živi. Međutim, evo sad, ja pozivam sve naše pripadnike, znači da u ministarstvo koji mogu dostaviti adrese prave na koji mogu dobiti poziv, jer će se morati odazvati, kogod se ne odazove, bit će brisan, znači, iz prava stradalnika ili poginulog. Evo, gospodin Marinić, kakav je utjecaj branitelja iz konkretno Bosanske Posavine, Bosne, Srednje Bosne u postratnom društvu? Gdje su oni? Oni su, pretpostavljam, pošto su obespravljeni, dosta njih je potražilo sreću negdje vani u dijaspori. Da, vidite nešto. Svi smo mi iz Posavne najvećim dijelom, znači u Posavnu se nije vratilo negdje oko 4-5% ljudi, da se razumijem. Znači, ovaj dio što je iseljen 92. godine. Srednja Bosna su uznici najvećim dijelom, isto kao i mi, Srednja Bosna, govorimo o Srednjoj Bosni, i oni su se raselili i vrlo malo i njih tamo. Hercegovina je ostala kod kuće, jer Hercegovina je imala jedan rat, samo s Bošnjacima. Da se razumijem. Ja ne želim ovdje ništa govoriti, ništa, i ja sam bio na Livanjskom bojištu i sve živo. Nema tu problema nikakvih, mi smo bili jedno. Međutim, postavlja se pitanje sada, čiji smo mi u ostvarivanju prava svoja? Čiji smo mi Hrvati iz Bosanske Posavine? Evo jedno konkretno pitanje. Zašto bosanski Hrvati nemaju snažnog političara u Hrvatskoj, političkog predstavnika? Zato što nam se nikad nije dozvolilo. 92. godine smo došli ovdje, nećemo govoriti o tome. 95. godine Daytonom smo dobili batina prvi put u Zagrebu, gore od Hrvatske policije, kad smo došli prosvjedovati posle Daytonskog sporazuma. 30.000 ljudi. I šta sada doživljavamo? Da nas prodaju ponovo, da mi moramo biti najveći ratni zločinci. Mi smo 96. godine dobili izbore u Bosanskom Brodu. Znači, dobili legalno izabrana vlast. Međutim, međunarodna zajednica nam je sudac švedski nam poništio to i oteo nam, znači, izbore koji smo mi legalno dobili. Onda morate pričati o... A demokracija na dijelu, očito. Tako je. Možda odmah imenu prezimno reći. Švedski sudac Finn Lundhjem nađe 2000 glasova koji je napravljeno na osnovu falsificirani osobni iskaznica. Srba. Srpski u srpskom rodu tada. I ništa ne poduzme. Prizna mandate sve. Sve mandate samo smijeni tadašnjeg predsjednika SDS-a i doktora Ignju Jačimovića, samo njega smijeni, a sve ostaje isto. I mi ne možemo, imamo originalne dokumente njihove. Da, ružno reći, ali evo, Šveđanima se sve to obija o glavu 20 godina. Kasnije, gospodin Marić, evo, spomenuli smo zakon o hrvatskim braniteljima i stradalnicima Domovinskog rata. Što se događa s tim zakonom? Nekakve izmjene se spominjali o prije emisije. Ođe sudjelovao u izradi ovog novog zakona u ekspertnim timovima, kao kolega Naletilić, i on je dosta na dobrom tragu, međutim, bojim se da opet neće zadovoljiti
ono što se očekuje i po treći puta ponavljam, registar je ključ svega. Dok god registar ne posvetimo se njemu i ne riješimo taj problem, bojim se da ti zakoni neće biti ono što svi očekujemo. Raduje me to što će ovog puta vjerojatno i maloljetni pripadnici dobiti nekakvu ipak zadovoljštinu u sve prepreke međunarodnih konvencija. Nadam se da će naći se rješenje i za tu populaciju koja je zakinuta. Ima još dosta populacija. Recimo, nikad niko ne spominje ročne vojnike u JNA koji su stradavali, koji su maltretirali, koji su čak PTSP dobili, a nemaju nikakva prava. Niko ih ne spominje. Tako da ima još dosta kategorija i bojim se da se opet malo žuri, iako je puno godina prošlo. Bolje sačekati još par mjeseci, popuhati sve kategorije i vidjeti ono što je realno, jer novaca ima. Uvijek se vadi, mnoge se i udruge i institucije vade da nema novaca i mi to prihvaćamo. Međutim, ja osobno ne prihvaćam zato što novaca ima. Treba napraviti reda, prije svega u državnim institucijama. Pa vidjeli smo nedavno primjer Sauhe i ovo što se događa u srcu hrvatske vlade. Znači, kakve pronevjere i kakav cirkus i ta osoba za 5 dana izađe, a naše Hrvate, znači, u Posavini se maltretira, drži ih se tamo i nadovezao bi se da je ključna stvar. Znači, Zagreb mora otići u Sarajevo i tamo riješiti taj problem i stvoriti taj već jednom utjecaj. Hrvati u Bosni i Hercegovini su se borili za Bosnu i Hercegovinu, za svoju državu, za svoje ognjište, za svoj dom, jer to je i Hrvatska. Međutim, jednostavno mi smo se toga odrekli kao Posavje, tako i nekih drugih dijelova od Srednje Bosne nadalje, a u Hercegovini su ljudi imali sreće, ili kompaktan teritorij. Evo, zapadna Hercegovina, pa je drugačija situacija. Vas popala ova vruća pitanja gledatelja. Ukoliko je zakon o braniteljima i dalje manjkav, hoće li gospoda Glogoški i Klem opet dići šator? Je li to bila stvarna artikulacija prema branitelja ili HDZ-ov šator? Bojim se da je tu bilo svega. Ja sam tada bio u uredu predsjednika, tada bio predsjednik Josipović i njemu sam ukazivao i tražio sam od njega da da ostavku ili da smijeni Freda Matića koji nije radio svoj posao. Na kraju krajeva to je lakrdija i cirkus za hrvatsku državu. Uopće hrvatski ratni veteran ili branitelj mora prosvjedovati, tražiti svoja prava na ulici, a pogotovo 555 dana, pa to mislim stvarno nema nigdje. Međutim, svi su sudjelovali i imaju umočene prste u tome. Niko ne može se abolirati od tada aktualnih vlasti. Manipulirali su sa braniteljima i meni osobno je to još veći motiv da se organiziramo bolje, da jednostavno počnemo utjecati na političke odluke. Ne radi nas, nama politika ne treba. Međutim, jednostavno oni nas guraju. Ako ćemo mi koji smo svjedoci vremena prihvatiti to, da nam hapse kolege, da se događa ovaj cirkus, ne znam gdje ćemo stići. Znači, moramo se svi organizirati, početi stvarno u pravom smislu širiti to zajedništvo, a posao udruga nije da rade njihov posao. Znači, oni moraju raditi institucije svoj posao, a mi im trebamo pomagati. Evo, gospodine Letilić, čisto da vam kažem kratko, jer imamo još 20 minuta, pa sam htio malo ovako ljepše teme posljednjih 20 minuta. Biću kratak, znači, potpuno slažem sa kolegom Marićem. Evo, kažem, praktično mi smo tu kad bi glasovali, neko bilo jednoglasno. Znači, to tiče Bosanske Posavine, da su Hrvati ostali danas tamo, ipak je sigurnija granica kad imaš preko svoje stanovništvo. Što se tiče šatora, znači, šator je, kriva je percepcija u javnosti, znači, šator je donio Crveni križ da branitelji ne budu na otvorenom. Znači, šator nisu postavili branitelji, već je došao Crvenog križa da bi imali gdje biti. Znači, branitelji ne bi otišli bez obzira na šator. Znači, jedna pomoć od strane Crvenog križa. Što se tiče novog zakona, znači, kao i Vlado, bili smo sudionici u izradi. I to moram napomenuti radi javnosti, jer nedavno se pojavila jedna peticija protiv HVO-a, protiv pripadnika, da oni ne idu u zakon. Znači, pripadnici HVO-a i danas imaju određena prava od strane Republike Hrvatske po međudržavnim sporazumima i netko išao sa informacijom za koji ne zna da će to košta 6 milijardi Hrvatsku. Znači, mi smo prvo, kad smo sjeli, znači, taj prvi projektni tim, prvo kad smo sjeli, gdje ćemo staviti težište? Težište je stavljeno na pripadnike Hrvatske vojske koji nisu stradalnici i na pripadnice HVO-a da se zbrinu. Pripadnici HVO-a to sigurno neće imati prava kao hrvatski vojnici, jer inače nam je rečeno ajmo napraviti zakon koji će biti zakon realnih mogućnosti proračun Republike Hrvatske, a ne skup želja. Neće sigurno zadovoljiti. Međutim, mi nismo ovdje spomenuli primjerce i PTSP smo spomenuli sve. Nismo spomenuli branitelje koji nemaju status i nemaju PTSP.
jer nama je najveći problem se pojavio kod tog PTSP-a, jer ljudi koji nisu mogli riješiti svoj status, a bolesni su, išli su na psihijatriju, nije im pružena adekvatna liječnička pomoć da se on liječi, da se zbrine. On je išao, nisu ni ti liječnici krivi kod koji branitelj dođe, ali mi imamo slučaj gdje čovjek srčani bolesnik, obitelj nema šta jest. Imamo najsvježiji slučaj kolegu koji je u Njemačkoj, pozlo mu je, odveli su ga, hitna ga u Njemačku odvela, ima Parkinsonovu bolest. On je tamo izgubio posao, evo, od 12. mjeseca pretprošle godine, znači od 12. mjeseca 2015. čeka liječki pregled. Znači, tu je bila i intervencija kod institucija, intervencija kod ministra hrvatskih branitelja. Znači, jer mi nemamo dovoljno institucija, adekvatni. Isto slučaj sa zapošljavanjem. Mi smo imali sad slučaj u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo gdje imamo standard, i to moramo sad spomenuti u emisiji, znači Hrvatske šume. Mi kažemo partija. Ovdje u županiji vlada HDZ. U Hrvatskim šumama se raspisivao natječaj na određeno kad se jave djeca hrvatskih branitelja, imaju djecu poginulih, i kad se oni zaposle na 3 mjeseca, raspiše se natječaj na određeno. I onda se zaposle po ključu gdje pripadnici nacionalnih manjina imaju prednost pri zapošljavanju. I što najveća tragedija, to budu djeca četnika. Ovdje u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo, znači kolega dragovoljac iz Domovinskog rata, 56 godina, znači diplomirani inženjer poljoprivredno prehrambeno tehnološkog smjera. Pretprošle godine radi 6 mjeseci na određeno. Prošle godine se primi ga se ciljano na 6 mjeseci, raspiše se znači na određeno. Znači, intervencija ministra hrvatskih branitelja Tome Medveda, tu ga moram pohvaliti, dopis da ga se zadrži, članak Ustava se citira, znači gdje on obespravljen. Međutim, oni su u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo napravili sve da on nema nikakve mogućnosti da je tužna općinskom sudu. Znači, nije dobio ni rješenje na koje se može žaliti, na koje tužbu. Znači, svi su zakoni izigrani. Znači, nama nije problem nekad ni pravo određeno. Znači, problem je što se na svaki mogući način izigrava. I ono što, evo, mi smo većinom mladi otišli u mirovinu, htjeli smo stvarati. Nas se smatra teretom. Ja bi najsretniji bio da sam odradio svoj radni vijek. Iako sam ranije, 91. i 92. Tek sam 2003. odšao mirovinu. Da, znači, o toj temi smo pričali u emisiji Branitelji, koju definitivno možete pogledati na YouTube-u. Pričali smo o ženama braniteljima, njihovim pričama o maloljetnim braniteljima. Danas sam našao podatak da je u SAD-u recimo 58.000 beskućnika su vojni veterani koji su obespravljeni, dakle, i druge su slični problemi. A mi ćemo sada ući ovaj završni blok, pa evo za gospodina Đoga Šemarinića skupno pitanje. Veliki datum iz Domovinskog rata i obljetnica vaše udruge. Evo. Zahvaljujem. Sam ću jednu rečenicu reći što se tiče zakona. Nas se tiče HVO-a je veoma bitno status branitelja, jer to moralna satisfakcija. Znači, ne može nam se reći da nismo štitili granice ili branili suverenitet Republike Hrvatske. 250 km crte gdje je bio HVO, hrvatska granica nije bila dirnuta milimetra. Znači, naš je cilj bio stvaranje hrvatske države i ravnopravnost Hrvata u Bosni i Hercegovini. Znači, Hrvatsku u ovome ratu domovinskom, znači, izvojevali pobjedu, stvorili pobjedu, treba nadograditi neke stvari, treba ići u tom pravcu. A što se tiče 101. brigade, osobno ću kratko reći, znači, kroz tu brigade je prošlo oko 5000 pripadnika, i Hrvata i Bošnjaka, i jedan dio Srba. Poginulo je 426 pripadnika, znači 1417 je ranjeni. Kad govorim o tim podacima, kad govorim o tim ljudima, mi smo kad je Hrvatskoj bilo teško, mi smo se odazvali. Kad nas pozvali, mi smo se odazvali. I opet ćemo se odazvati, vjerovatno, jer u povijesti je pokazano da smo se odazvali svaki puta. Mi sada pripremamo jednu 25 godina obljetnicu, znači punu obljetnicu. Kojeg datuma, gdje, što, kako? 3.3.1992. dan brigade. Naši car je 3.3. isto 2017. Znači, obilježavamo ga sa početkom u 10 sati u Bosanskom Brodu na groblju. Poslije toga misa u 11 sati u Močlima. Zatim u 16 sati polažemo vijence na gradskom groblju u Slavonskom Brodu. I poslije toga ispred dvorane Vijuš ćemo staviti jedan šator gdje će kulturno-umjetnički program i jedan kratki ručak i druženje sa braniteljima svih, znači branitelja s lijeve i desne obale rijeke Save. Ja sam pozvao sve predstavnike udruga hrvatskih brigada na Županiji Brodsko-posavskoj i svih 6 brigada Posavne koji će doći da sjednemo zajedno, da razgovaramo, da se družimo i da vidimo u kojem pravcu trebamo ići. Mislim da smo
na pravom putu da se malo okrupnimo i mislim da zajednički smo djelali 1991. godine i to je bilo uspješno drugi, i da treba sad djelati zajednički i da će to biti isto uspješno. Evo, gospodine Marinić, možete se slobodno dovezati. Ali vidite, mene jedino žao što mi na gradskom groblju Bosanskom Brodu ne možemo napraviti ono što treba. Napravit ćemo mi i ovdje i tamo. A zašto ne možemo napraviti? Pa zato što su nam počupali križeve od naših branitelja i to 2000 neke godine, ne 93. četvrte. Počupali križeve kao to je neka mladež. Hoćete imati problema ako budete došli na Bosansko-Brodsko groblje? Vidite, ja tamo ne idem. To je za mene prekriženo, ja tamo ne idem. Ali vam hoću reći jednu drugu stvar. Njihova mladež se napila i počupala križeve sa HVO grobova. Normalno da se mora pristupiti sumaci. Normalno. A kako baš tu, u tom? Koji je uputio u to? To groblje više nije to. Meni bi bilo draže da mi to radimo. Mi moramo misu raditi za naše pale branitelje 10 km od Bosanskog Broda. Ali šta je tu? Mi ćemo nastaviti tu uspomenu nastoja sačuvati i moramo je sačuvati jer gospodin predsjednik je rekao 426, da, ima još jedan koji je poginuo na Livnu dole. Poginuo na Livnu. Dijete od 19 godina, to je taj 427. Ali dobro, nije bitno. Mi moramo čuvati uspomenu na to. Kako, dok smo mi žive. A zato molimo i koordinaciju udruga i sve hrvatske institucije da nam pomognu. Mi smo ostali tu, mi nikud nismo otišli. Mi smo ostali tu, mi ne odlazimo. Ovo je naša domovina druga. I mi ne mislimo ići odavde. Ja, gospodin Markuš, jedan gledatelj pita, on je srpski branitelj i kaže kakva je situacija sa srpskim braniteljima u Domovinskom ratu, da se on i dalje tu ima nekakvih, kako sam ga shvatio iz konteksta, nekih problema. I što mi on rekao, ja nisam pretjerano provjeravao, ali on mi kaže kakav je odnos srpske manjine prema srpskim braniteljima i poziva, on poziva časopis Glasilo srpske manjine Novosti da naprave feljton o srpskim braniteljima u Domovinskom ratu ukoliko nisu nacionalno pripadajući drugoj državi. Pa da, evo, pripadnika dakle, srpske nacionalnosti bilo je kod nas u HOS-u, naravno kao i svim ostalim hrvatskim postrebama. Žalosno je što danas politiku srpske nacionalne manjine vode ljudi koji ne vole Hrvatsku. Pupovac, namjerno kažem Pupovac, to je otrovna gljiva, znate što je to. Đukala je jedan tamo na području Pakraca, dakle koji je vodio pobunjene Srbe. Ovo je tamo lekaru sa pištoljem oko pasa, neću ni govoriti. Umjesto da politiku srpske nacionalne manjine vode ljudi, upravo ovi koji su s nama rame uz rame branili hrvatsku domovinu. Oni su dokazali dakle da vole hrvatsku domovinu. Jednu stvar, jednu temu bih vas zamolio, strani dragovoljci. Ja vas molim, ukoliko niste imali, ja ću vam rado ustupiti kontakte oni koji žive tu u Hrvatskoj, da dođu emisiju, da čujete njihove priče isto. Jer i oni su na neki način i u tom zakonu, vidiš, sad se više ne sjećam da li će biti zastupljeni u tom zakonu novom što sad ide u saborsko čitanje. Nadam se da jesu, vlada jesu. Evo, hvala Bogu, dakle, i to će biti ispravljeno. Tako da, hvala svim Srbima koji su branili Hrvatsku kao svoju domovinu i zaista i oni su na neki način isto bačeni, da ne kažem, u nekakvi čošak. A politiku vode, vidimo ko vodi, nažalost. Evo, gospodine Letinović, pitanje za vas. Brigade i branitelji danas, nove NATO-ve misije, recimo sudjelovanje nekadašnjih vojnika u NATO misijama, gdje žive, kakva je budućnost, evo recimo za nekih 10 godina braniteljske populacije. Naravno, opet ćemo ponoviti temu emisije Vojni veterani, odnosno krovna veteranska organizacija. Evo, ja sam već spomenuo, najveća metla je bila hrvatskog kadra Domovinskog rata. U vrijeme kad je ministrica bila Željka Antunović i Pančić kad je bio ministar branitelja, tada u stvari su oni izbacili ono Hrvatske što je vraćeno. Znači, mi smo mahom pometeni iz sustava. Ja sam primjerice otišao sa 7.500 kuna plaće na 3.500, mirovinu sam došao sa 6.200, čak su nas nagrađivali. Bacali su nas odavde odande. Međutim, drago mi je da je jedan manji dio ostao što se tiče naše brigade. Nešto, mahom su završavali u 3., 5., nešto malo u specijalnoj policiji. Nas jedna grupa otišla u Pulu, 8. lakovirišnu. Završili smo u 1. gardijskom zrugu i imamo još dvojicu iz našeg ratnog sastava brigade i još nekoliko kojeg sam ja doveo. 1. gardijski zrug koji rade sad u zapovjedništvu specijalnih snaga. Instruktori su tamo.
Nama je najveći problem bio zadnjih godina zaposliti dijete hrvatskog branitelja u Hrvatskoj vojci. To je bio veliki problem. Morali smo navlačiti, vući veze. To je velika sramota da pripadnik nacionalne manjine ima prednost da djeca, ovi moji kolega kaže Dobran je branio Hrvatsku državu. Međutim, morali smo tražiti veze, obilaziti i veliki je pritisak. I ovo što se radi sad u Hrvatskoj vojci je sramota. Evo, konkretno pitanje obavezni vojni rok, recimo. To je apsolutno da. 3 mjeseca mislim da bilo primjereno. Je li to premalo? Ne, mjesec dana je premalo, ali 3 mjeseca je sasvim dovoljno da se čovjek obuči, prođu nekakvu osnovnu obuku, jer mi imamo sad problem kad govorimo o Hrvatskoj vojsci i o misijama. Znači, mi nemamo pričuve uopće. U vrijeme ugroze, evo, mi starimo. Mi još možemo pomoći, ali naš je vijek još nekakvog bojevog djelovanja, još 10 godina koji smo zdravi. Znači, bez vojnog roka obaveznog vi nemate pričuve, nemate bazen za djelatni sastav. S druge strane, ono je bilo i sramota, civilno služenje vojnog roka, kako civilno služenje. Znači, ili služiš ili ne služiš. Ali ono je ispalo, znači, vojni rok 3 mjeseca, mislim da bilo primjereno. Ne bio teret za društva, ne bi bio na teret za mlade ljude kad završe školu da mogu dalje ići u život. Evo, gospodin Marić, Muzej Domovinskog rata, recimo jedno temeljno mjesto, mislim da se sad o tom da je to dosta aktualno, na Zagrebačkom velosajmu, čini se da je lokacija neka, ukoliko sam dobro to upratio. Muzej ratnih priča i svjedočanstva uz knjižnicu Domovinskog rata, gdje bi čak autori bili poticani da pišu što više svojih svjedočanstava i svjedočanstava drugih ljudi. Pa ta svjedočanstva, to se radi godinama, samo bojim se da baš Ministarstvo branitelja ima te programe, ali tu moraju biti osobe koje će koordinirati malo i biti suport. Gospodin Marku, što jako dobro zna, on izdaje knjige. Oni uplate neka sredstva, ali ipak treba i podrška otvoriti nekakve arhive i dati određene podatke puno lakše. Mi smo birokratizirani, pa je teško doći do toga da bi se napravila kvalitetna knjiga. Na svakom slučaju i muzej i određene veteranski, određeni centri, ne mora to biti u smislu veteranska bolnica i ostalo, to se može znači sve prikopčati prema postojećim bolnicama za rehabilitaciju branitelja, ali evo, mene žalosti, pošto živim i u Zagrebu, budući da sam tamo od 90. godine, toliko sam postao svjestan koliko nam nedostaje baš taj jedan u turističkom smislu veteranski centar gdje bi stranci, toliko je stranaca u Hrvatskoj u zadnjih godina, pogotovo u Zagrebu, povećan je veliki postotak njih da dođu da se informiraju o Domovinskom ratu. Oni nemaju uopće nikakve informacije. To je katastrofa. Naravno da trebaju Vukovaru i recimo i Banovina koja je zaposlena Knin. Sav primat je Knin. Svi volimo Knin i želimo da centralna svečanost bude u Kninu. Međutim, zašto je Banovina, gdje je neprijateljski agresor položio na oružanje, gdje je vidio cijeli svijet tu sliku i mi to ne potenciramo i ne pokazujemo u stvari što su oni doživjeli, kako su otišli iz Hrvatske. Tako da u svakom slučaju to podržavam i to bi trebalo aktualizirati i odvojiti puno veća sredstva za taj dio, da to bude na visokom nivou. Evo, gospodin Markuš, vi ste i autor knjiga, no evo, izvukao sam i druge načine, pošto je prošla emisija, kao što sam spomenuo, bila vezana uz Kavc, ratni filmovi, dokumentarci, recimo film Gotovina koji trenutno se snima, da. A bila je jedna priča koja je bila dosta aktualna u filmu, Branka Lustiga, bitka za Vukovar, gdje on rekao ja ću vam donijeti 100 milijuna eura, vi skupite još 100 milijuna eura i napravit ćemo najveću blockbuster na planeti s najboljim glumcima. Je li to utopistična priča? On je uzeo 2 milijuna pa nek kaže gdje je od Hrvatske gdje je to utrošio. Ajmo sad nešto ovako, 6. autobus počinjemo snimati iduće godine. Prvi ratni film o Vukovaru, dakle, glumci su već izabrani, bila je audicija u Zagrebu. Redatelji i autori su dakle Dominik i Eduard Galić, redatelji serijala Heroji Vukovara, tako da će to biti prava stvar. Biti mi nemamo ni jedan Domovinski rat, ni jedan film o Domovinskom ratu. Svaka normalna zemlja u svijetu da imala ovako obrambeni rat imali bar 100 filmova. Imamo film 55 sa nešto grešaka, da sad to preskočimo, film je okej. I na tome se treba poraditi zaista maksimalno. Mi ćemo imati jednu hollywoodsku glumicu, ne smijem za sada reći kome se radi, zbog toga da upravo što neko sad malo prije rekao da i da svijet ne bi vidi, lobirao neko da odustane. Ne, da, ovaj, da, dakle, da svijet vidi što je to ovdje bilo u Hrvatskoj i dalje u Domovinskom ratu, jer svijet nema pojma. Mi imamo takve informacije da je to strašno. Imamo Mađari dalje, mi se zovu nas tamo na... Naime, mi smo napravili 103 braniteljsko-senjske predstave, ja i Damir Plavšić, autori knjiga, dakle, po cijeloj Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Njemačka, Švicarska, Austrija i tako dalje. To je igrano, dakle, braniteljsko-senjska predstava, nije klasična promocija knjige. To su strašni podaci kad mi čujemo koliko su ljudi naši neinformirani. Djeca nemaju pojma, ne znaju nabrojati 2 junaka Domovinskog rata. U školama imaju 3 8. razrede, dakle, imaju 3 stranice o Domovinskom ratu, nekoliko slika. Pročitate što tamo piše, pa to je strašno.
Otkud će naša djeca znati i otkud će crpiti snagu, a oni se imaju ponositi Domovinskim ratom. Evo to ću pitati za kraj gospodina Đogaša. Sustav vrijednosti Domovinskog rata u školama, što je, bi bilo nekako prirodno nadovezivanje na gospodina Markuša. Pa, ja mislim da je vrijeme, odmaka vremena, da je to vrijeme da se u školama ozbiljno poradi na u svezi Domovinskog rata, znači na svim razinama. Od predškolskog, srednjoškolskog i visokoškolskog obrazovanja. Znači na svim razinama se moralo znači, upoznati sa kompletnim Domovinskim ratom, sa vrijednostima Domovinskog rata, koji su sa ljudima koji su iznijeli taj teret. Jer kako će djeca ta želiti u budućnosti brand, ako se priča stalno da je to negativno, da to nije tako. Znači, mi smo ušli sa srcem da to obranimo bez oružja, bez priznanja svijeta, bez ne znam, sve bi bilo protiv nas. I uspjeli smo izboriti pobjedu u takvim okolnostima. Znači, to samo more, znači, ljudi koji su imali srce, koji su stvarno željeli nešto napraviti i koji su vječno težili za tom državom. Evo, stvorili smo je i treba je nadograđivati, treba je svaki dan uljepšavati, evo, bit će sigurno ljepša i bolja. Evo, želim vam ponosnu obljetnicu udruge. Imao sam, evo, čisto ovako za kraj, nedavno jedan razgovor na jednom skupu i jedan gospodin je zagovarao klasičnu priču o građanskom ratu, da je JNA zapravo branila državu Jugoslaviju protiv hrvatskog nacionalizma, pa sam rekao da je to vrlo zanimljivo kada branite jednu državu protiv nacionalizma sa nacionalnom vojskom i paravojskom druge države. Dakle, ta teza o građanskom ratu definitivno je sama po sebi smiješna. Referendumsko pitanje, evo za kraj, treba li Hrvatskoj krovna veteranska organizacija? 100% da. Dakle, ne znam koliko je ljudi glasalo, ali nebitno, mislim da je to definitivno i jedan put koji će kroz neko, naravno, određeno vrijeme i postupno trebati prijeći. Inače, evo, zahvaljujem se večerašnjim gostima na imeni, nadam se i vama, prilično interesantnoj emisiji. Za sljedeću emisiju najavljujem temu poduzetnika i svih zakona koji tjeraju poduzetnike da odlaze iz Hrvatske u sve ostale zemlje svijeta, jer očito da su zakoni vani manje restriktivni u svim pogledima. Hvala vama na gledanju, vidimo se sljedećeg utorka u isto vrijeme. Laku noć.